Pa ja bih se htio osvrnuti na sinoćnu raspravu o radu državnog odvjetništva. Nažalost, korupcija i organizirani kriminal su pobijedili pravnu državu. S obzirom da se nitko nije htio javiti na čelno mjesto uskoka, upravo zbog toga što nitko ne želi staviti glavu na panje. Znači, nitko ne želi biti izvrgnut za mizernu plaću, prvenstveno ja bih rekao političkim pritiscima, i ovako nešto se može dogoditi u jednom Meksiku, u Južnoj Americi, gdje mafija kontrolira državnu vlast, odnosno pravosuđe. Nažalost, ovako nešto se ne smije dogoditi u europskim zemljama, u pravno uređenim zemljama, no Hrvatska je daleko od toga. I mislim da je ovo poraz pravne države, poraz hrvatskog pravosuđa u borbi protiv organiziranog kriminala i korupcije. Mislim da su mnogi slavili kada se nitko nije htio javiti na čelno mjesto uskoka, a i jučerašnja izjava Zlate Hrvoj Šipek da ni ona više nema namjeru se kandidirati za čelno mjesto DORH-a samo potvrđuje da nitko, doslovce nitko, kao što sam rekao, ne želi staviti glavu na panj i biti stalno izložen pritiscima, ja bih rekao možda čak i prijetnjama, a prvenstveno pritiscima političkih moćnika. Ostavi ovaj slučaj po strani, nemoj dirati ovo, nemoj dirati ono, jer mi smo jučer od državne odvjetnice samo čuli o bilo kojem slučaju da se radi, bilo to afera oko Barbarića, bilo neka druga afera, da su trenutno izvidi u tijeku. I očekujete nešto od tih izvida, pogotovo kad je riječ o slučaju Kepa i Barbarića? Pa, ukoliko se bude radilo po pravilima struke, definitivno da očekujemo. Ali s obzirom da ovaj slučaj već predugo traje, bojim se da su tu neki politički pritisci u igri, s obzirom da Plenković i dalje štiti Barbarića samo iz njemu znanih razloga, s obzirom da na sastanku vladajuće koalicije o tome nije bilo rasprave, a da su koalicijski partneri kao mali miševi šutili, nisu usudili pitati velikog vođu što će biti sa Barbarićem, s obzirom da je očigledno upleten u niz afera, ne samo za vođenje državne tvrtke, nego od izgradnje ilegalne kuće i vile do vjerojatno i ilegalnog priključka same struje. Mislim, ako to nisu razlozi da se čovjeka smijeni istog trena, ne znam što je u ovoj državi, ali s obzirom na političke pritiske i poruke koje šalje Andrej Plenković da je to sve u redu, da je to sve normalno, bojim se da od tih izvida na kraju neće biti ništa. Oporba izborni zakon šalje ponovno na Ustavni sud, koliko su šanse da on ponovno padne? Pa mislim da su šanse itekako velike. Znači, apsolutno, ja mi smo nas to potpisali. Očekujemo da Ustavni sud, bez obzira što oni ulaze u godinu kada se biraju novi ustavni suci, se drži prava i struke i da poništi ovaj zakon o izbornim jedinicama, jer kao što je već u više navrata rečeno, apsolutno se nije držao niti jednog pravila struke, niti preporuka Venecijanske komisije, niti se uključili pravni stručnjaci, niti se uključila oporba, znači radila jedna, pod navodnicima, komisija, a nitko ne zna tko je u toj komisiji, tko sjedi. I ovaj zakon je skrojen po mjeri vladajućih. Samo moram imati na umu da je ovo možda i najbitniji zakon u ovom sazivu Sabora. Zašto? Jer upravo o ovom zakonu ovisi buduća parlamentarna većina, upravo o ovom zakonu ovisi budući izgled nove hrvatske vlade i sljedećih vlada, i on je skrojen kako odgovara trenutno HDZ-u. Znači, niti jedan prijedlog oporbe nije bio prihvaćen, prijedlog da se dopusti dopisno glasovanje. Vi imate samo u Njemačkoj 435.000 hrvatskih državljana koji moraju ići glasati u konzularna predstavništva po 500 km udaljeno. Nije prihvaćen prijedlog da Hrvatska bude jedna izborna jedinica, s čim bi se u potpunosti riješio problem izbornih jedinica i izbora zastupnika u Hrvatski sabor, jer gledajte, ovakvim prijedlogom se samo trenutno gasi vatra. Za 10 godina ponovo ćete imati nesrazmjer unutar izbornih jedinica, jer će broj birača biti drastično veći u nekim izbornim jedinicama nego recimo u slavonskim, jer taj demografski slom tek slijedi. I ono što je najbitnije, znači, ishodište ovog zakona i temelj ovog zakona je u čemu? U registru birača koji nije točan. Znači, 500.000 više birača od odraslih stanovnika na temelju popisa iz 2021. samo pokazuje da ovaj zakon ne može proći na Ustavnom sudu.